Županijski pročelnik za školstvo Zdravko Omrče nije zadovoljan iznenadnim načinom ukidanja ocjenjivanja na polugodištu prilikom donošenja bilo koje odluke, pa tako i ovo je trebalo prethodno obaviti konzultacije i javnu raspravu te na kvalitetan način doći do određenih zaključaka na temelju kojih se donose odluke, smatra Omrčen. Trebalo je konkretno obrazložiti činjenično zbog čega se to uvodi, koji su razlozi i što se s tim postiže. A u biti na taj način što se uvodi trebali bi površavati cijeli proces osnovnog i srednjeg školstva. Međutim, nažalost, ova odluka kao i većina odluka koje je gospodin Jovanović došao nije išla u pravcu poboljšanja, nego jednostavno pogoršanja i kompliciranja i već tako komplicirane situacije. Omrčen ističe kako ministar Jovanović utječe na standard školstva rezanjem, odnosno uskraćivanjem 30% sredstava županije koja su namijenjena financijskom materijalnom poslovanju svih osnovnih i srednjih škola. A istovremeno se osiguravaju dodatna sredstva 800 milijuna kuna, što ja podržavam, ali postavljam pitanje, ako se ovdje sada uzima i spušta i srozava standard kako prosvjetnih djelatnika, tako i samih škola kao objekata i ustanova, onda postavljam pitanje odakle sredstva sada za besplatno studiranje za redovne studente, odakle sredstva za sufinanciranje prijevoza srednjoškolaca, ako sredstava nema ih ni za jedno, ni za drugo, ni za treće. A što se tiče sufinanciranja prijevoza učenika, poteškoće se nastavljaju. Resorno ministarstvo nije realiziralo isplatu troškova ugovorenog prijevoza za sve srednjoškolce Splitsko-dalmatinske županije. I to za mjesec studeni i prosinac, ističe Omrčen. Zbog toga je javni prijevoznik Promet Split došao u situaciju da ne može isplatiti plaće djelatnicima. I mi smo sad kao županija trebali, bez obzira što je ministar rekao da je već to isplaćeno, vjerojatno je u svim županijama, ne znam zašto i u našoj nije, ali smo mi nažalost morali uskočiti i pomoći Prometu, iako nemamo nikakvu obavezu, sa 800 tisuća kuna. To kao slikovit primjer odluka koje su vezane za prijevoz, ali moram napomenuti da smo i ovu godinu krenuli malo na čudan način, zahvaljujući sada prijedlogu, opet, istog ministra gospodina Jovanovića, vlada je donijela odluku o sufinanciranju od mjeseca siječnja do mjeseca lipnja. Opet govorimo o sufinanciranju prijevoza srednjoškolaca. Prvo pitanje, ako donosite proračun, donosite proračun za cijelu godinu, za kalendarsku, a ne za školsku godinu. Bilo je logičnije da su donijeli odluku za prijevoz srednjoškolaca od mjeseca siječnja pa do prosinca. Ministar Željko Jovanović je nekoliko puta istaknuo kako je vlada donijela odluku vrijednu 250 milijuna kuna kojom se nastavlja sufinanciranje međumjesnog prijevoza učenika, a upravo je u Splitsko-dalmatinskoj županiji najviše učenika koji se koriste tom uslugom. Na potezu je vlada koja svoju odluku treba dostaviti županijama nakon čega one kreću u odabir prijevoznika. To znači da će učenici kao i na početku školske godine nekoliko tjedana morati sami financirati svoj prijevoz. Cesta Split-Omiš jedna je od najprometnijih u Hrvatskoj, pa se već desetljećima govori o omiškoj obilaznici. Ona je jedina prilika da se spriječe prometne gužve koje ljeti posve začepe turistički grad, budući da od Splita prema Makarskoj kolone voze kroz srce Omiša. Veliki iskorak u gradnji obilaznice je probijanje velikog tunela Omiš koji je dug oko 1800 metara i izbija na kanjon Cetine, tako da je vidljiv njegov zapadni portal. Pa dobro, to je dio... Jedan dio poslano za obilaznici grada Omiša, znači ovaj istočni dio je praktički, znači sad, ajmo reći, 80% riješen jer je ovaj pristup znači iz Nemire, odnosno Ravnica prvom pa onda i drugom tunelu napravljen i to je dio za obilaznice. I to je ta prva faza nekakva same zaobilaznice Omiša. Znači sad logično da će se srediti ta cesta do kanjona i tu se staje. I onda je nastavak radova, znači slijedi nastavak izgradnje mosta i drugog tunela. Jasno da most se neće raditi prije nego se napravi drugi tunel. Znači mi očekujemo u ovoj godini sad gradnju pristupne ceste i drugog tunela. Most se neće graditi prije nego što se napravi drugi tunel, a u ovoj godini se očekuje gradnja pristupne ceste i drugog tunela sa desne obale Cetine, poručuje omiški gradonačelnik. Jasno, kad se to napravi, da onda
će se ili nastaviti prema Dugom Ratu, što još nije donesena definitivna odluka u strani Hrvatskih cesta, ili će se ići na postojeću državnu cestu koja vodi od Omiša prema Gatima i tako se spojiti na tu cestu i onda dalje preko Tugara do Splita. Iako je tunel probijen, županijska cesta Omiš-Kučiće-Slime ostaje zatvorena zbog sigurnosnih razloga. Prijeti obrušavanje stijena, iako su Hrvatske ceste postavile jednu ogradu, ipak prijeti ta opasnost i dalje. I mi smo čak i stavili upozorenja planinarima koji se penju. Znate da je to prostor gdje se dosta penju slobodni penjači, da je zabranjeno sad u ovom momentu jedno vrijeme penjanje radi njihove sigurnosti. A evo i dogodilo se da je pala stijena, doista jedna velika stijena i direktno u Cetinu. Prilikom pada stijene u rijeku potopljena je jedna brodica, tako da je nužno da cesta bude zatvorena. Gradonačelnik Škaričić poručuje kako će cesta biti sigurno zatvorena idućih 10 dana. Ono što želimo svakako izbjeći, a to je da, recimo, kad počne sezona u kanjonu, tu su dva značajna ugostiteljska objekta, puno ljudi dolazi i u kanjon. Znači, negdje, recimo, od Uskrsa pa nadalje, ne bi trebala cesta biti zatvorena. Pa do kraja turističke sezone, znači, ajmo reći, do 1.10. je ove sezone. Županijska cesta će sigurno biti otvorena do početka turističke sezone, a ono što Omišane i stanovnike okolnih gradova najviše veseli je privođenje kraju Omiške zaobilaznice. Nova cesta će od Splita stići Zagorom, prijeći preko kanjona Cetine mostom, ući u brdo tunelom i tako zaobići grad Omiš. Potpisivanje ugovora o sufinanciranju izrade dokumentacije između Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije i nositelja projektnih prijedloga odabranih za potporu održano je u prostorijama javne ustanove za koordinaciju i razvoj Splitsko-dalmatinske županije RERA SD u Splitu. U okviru programa priprema lokalnih projekata na potpomognutim područjima Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije odabralo je 4 projekta iz Splitsko-dalmatinske županije, kojima se osigurava financijska pomoć u izradi projektne dokumentacije, a riječ je o lokalnim projektima utemeljenim na strateškim razvojnim dokumentima te prihvatljivim za financiranje iz europskih fondova. Odabrani projekti sa područja Splitsko-dalmatinske županije su smještajni objekt veslačkog kampa Grad Vrlika, Dom kulture u Cisti Velikoj, općina Cista Provo, Stara župna kuća na Čemeru, općina Zagvozd, izrada projekta uređenja staza i vidikovaca uz Lokvička jezera, općina Lokvičići. Vrijednost potpore ministarstva za 4 jedinice lokalne samouprave očituje se u mogućnosti daljnje razrade njihovih projekata, kako bi se isti mogli pravovremeno i potpuno pripremiti za natječaje strukturnih fondova. RERA SD kao akreditirani regionalni koordinator provela je pripremu prikupljanja i ocjenjivanje projektnih prijedloga, pripremila listu prvenstva te administrirala postupke do donošenja prijedloga za odabir županijskog partnerskog vijeća, nakon čega je lista projekata dostavljena ministarstvu na konačnu odluku. Program priprema lokalnih projekata na potpomognutim područjima jedna je od ukupno 5 komponenti obuhvatnog programa pripreme i provedbe razvojnih projekata prihvatljivi za financiranje iz fondova Europske unije, koje je ministarstvo pokrenulo sa ciljem potpore razvojnim projektima čiji su nositelji organizacije na lokalnoj i regionalnoj razini i za koji je u 2012. godini osiguralo 30 milijuna kuna.